dobar dan. Pratite vijesti Osječke televizije. Svečanom otvorenju sajma Expo prethodio je prigodan program. Sajam Osijek Expo organiziran je 1993. godine kao međunarodni sajam obnove. Zamišljen je kao odgovor na rastuće potrebe obnavljanja ratom srušenih stambenih objekata, infrastrukture te poljoprivrednih strojeva. No tada do danas, u 16 godina postojanja, Osijek Expo doživio je značajne promjene i proširenja. Danas je to sajamska priredba koja obuhvaća čak tri sajma. Riječ je o 16. međunarodnom sajmu graditeljstva, 9. obrtničkom sajmu te ovogodišnjoj novini, prvom sajmu obrazovanja. Međunarodni sajam Osijek Expo trajat će sljedeća 4 dana, a završit će službenim zatvaranjem 1. lipnja. Mjesto održavanja je sajamski prostor na Pampasu, 3 paviljona te na otvorenom prostoru, na ukupno 5000 metara četvornih, predstavit će se 220 izlagača te relevantnih graditeljskih, obrtničkih i obrazovnih institucija iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Austrije, Njemačke, Mađarske i Srbije. Ponukani odličnim rezultatima na učeničkim natjecanjima ove godine, upriličena je konferencija za novinare u 3. gimnaziji, gdje je izrečena zahvala učenicima, roditeljima i nastavnicima na uloženom trudu i nastavku tradicije uspješnosti učenika i profesora 3. gimnazije. Posljednja ovosezonska premijera, po običaju svibanjska dramska, donosi nam dramu Ferenca Molnara, Lilijom, koju je režirala naša česta gošća Nina Kleflin-Tore. Osječki glumački i tehnički ansambl u drami Lilijom potpomognut je brojnim eminentnim imenima hrvatske dramske scene. Uz redateljicu Ninu Kleflin, tu je i scenograf Osman Arslanagić, a glavnu ulogu nosi poznati hrvatski glumac Vedran Likota. Glavnu žensku ulogu, osječki laureat sa posljednje dodjele glumačkih nagrada, Nela Kočiš. Impresivna ekipa u glas govori kako se ovaj put radi o zaista fantastičnoj kemiji između ljudi angažiranih u projektu, te kako osječku publiku očekuje nešto zaista posebno. Od utorka u Osijeku traje Međunarodni festival dokumentarnog rock filma. Osječka publika će moći u iduća 2 dana vidjeti izabrane filmove s originalnog drugog za redom Dorfa održanog u Vinkovcima. Organizatori Druga scena iz Osijeka i Rare iz Vinkovaca su nakon prošlogodišnje uspješne organizacije u Osijeku odlučili festival ponuditi osječkoj publici i ove godine. U dječjem kazalištu Branka Mihaljevića večera će biti održana završna godišnja produkcija u sklopu koje će se predstaviti polaznice u dobi od 4 do 6 godina. Naslov večerašnjeg predstavljanja je Početnica, u stvari to je plesna igronica baletnog studija dječjeg kazališta s plesnim točkama, samba, kad se male ruke slože, životinsko carstvo, svašta nešta iz Oza, pod vodstvom voditeljice Aleksandre Colmanić. Još jedan vedar i vruć dan je iza nas, kažu meteorolozi. Dnevna temperatura je bila 25,9 stupnjeva, vlažnost zraka 49%, a tlak 1015 hektopaskala. Za sutra meteorolozi najavljuju nestabilnije vrijeme, poslije podne i malo manje toplo nego danas. Moguće izraženje grmljavinsko nevrijeme. Thank you.